Što ćemo sa dijabetičarima i sa inzulinom? HZZO je objavio negdje prije mjesec dana referentne cijene lijekova i izazvao uzbunu da će ljudi koji uzimaju inzulin u buduće sami morati snositi dio cijene inzulina. Hoćete li dopustiti da dijabetičari u Hrvatskoj nadoplaćuju inzulin, premda im je on neophodan za život? Gledajte ovako, isti je tretman i inzulina i bilo kojega lijeka u Hrvatskoj. Hrvatsko zdravstvo je solidarno zdravstvo i mi moramo misliti na sve bolesnike, ne na pojedine skupine. Dakle, isti tretman već nekoliko godina, što je vrlo lijepo napravljeno SDP-ovo vrijeme. Ja nisam čovjek koji sam opterećen ideologijama, strankama i ministrima, imenima. Svatko ko je napravio nešto dobro, ja kažem svaka čast, to ste dobro napravili. Dakle, prije nekoliko godina s ciljem smanjiti cijene lijekova, povećati dostupnost fonda za što veći broj pacijenata, krenulo se sa referenciranjem lijekova, gdje nastojimo, prvo lijekovi su svrstani u skupine, dakle više proizvođača proizvode lijek iste vrste pod istim imenom. I onda ide to referenciranje gdje onaj ko da najnižu cijenu iz te skupine lijeka, jednake kvalitete, to ide na osnovnu listu plaćanja. A oni koji ne žele spustiti cijenu drugi, treći, peti proizvođač, onda to ide na dopunsku listu gdje onda pacijent treba doplatiti 5 ili 35 kuna, ovisno o kojemu lijeku govorimo. Dakle, ovo je postupak koji ništa nije drugačiji nego što je za stotine drugih lijekova, inače moramo ustrajati ako želimo svim... Govorite o postupku, međutim tih ljudi prema nekim podacima u Hrvatskoj, ljudi oboljelih od dijabetesa ima skoro pola milijuna. To je ogroman problem za hrvatsko zdravstvo. Može li se dogoditi da ti ljudi u buduće plaćaju lijek za dijabetes, koji nisu plaćali? Znači, ne može se dogoditi da pacijenti, neovisno koje skupine, uključujući dijabetičare, ne dobiju besplatno lijek koji je jednako valjan kao i neki drugi koji se doplaćuje. Dakle, to je smisao ovoga postupka i na tome solidarnog društva u granicama mogućega nastojimo osigurati. Ali ja vas moram ispraviti. Neki lijekovi za koje vi ovdje govorite da će moći dobiti zamjenske lijekove, navodno neće. Lijek Tresiba i, ako se ne varam, Humalog nemaju istovjetnu paralelu na osnovnoj listi lijekova. Zašto u takvom slučaju mijenjati dobro reguliranog pacijenta na drugu neistovjetnu terapiju i riskirati na neki način dobru dosadašnju regulaciju dijabetesa? Gledajte, i u tome smislu postoji očitovanje Europske agencije za lijekove. Dakle, ovdje se radi o nijansama, ajmo isto i drugu stvar prepoznati. Ovdje se radi o nijansama gdje je farmaceutska industrija u borbi za profitom neke stvari plasira. Međutim, postoje tijela, ne, pustimo nomina sunto dioza. Da su neki lijekovi bolji od drugih. Ali to je normalno utakmica. Kao što proizvođači auta ili cipela se hvale da su njihovi bolji nego drugi i tako dalje. Tako i ovdje. Dakle, to je jedna borba za profitom, a mi moramo ustrajati. Dobiti sve što je dobro, za što nižu cijenu u korist svih pacijenata u Hrvatskoj. Dakle, još jednom možete potvrditi da oni koji su se do sada liječili besplatno inzulinom će to moći i u budućnosti. I dalje će moći, ima to besplatno, inzulin će moći imati.